U Zambratiji kraj Umaga održano je otvaranje dograđene istoimene lučice. Grad Umag i lučka uprava Umag Novigrad pritom su na druženje pozvali sve stanovnike mjesnog odbora Savudrija kao i lokalne ribare i korisnike lučice. Novoizgrađena lučica u Zambratiji, projekt težak 2,5 milijuna kuna, počeo je prije 18 mjeseci. Grad i lučka uprava uredili su i asfaltirali prilaze i plato, dogradili mol, napravili 70-ak vezova i uredili unutarnji dio luke, sve hortikulturalno opremili, a planiraju javni natječaj za određene ugostiteljske namjene. Cilj je lokalnim ribarima i njihovim brodicama pružiti sigurnost veza i plovila, a mještanima i turistima ponuditi novo mjesto druženja i zabave. Što se tiče same infrastrukture i podmorskih radova, 2 milijuna kuna je utrošeno u produženje, u sanaciju i uređenje lukobrana i mola. Onda smo napravili vezove sa priveznim sistemom, lancima, korpomortima, sve skupa, prilazna cesta, uređenje ovih zidova i kompletno uređenje obalnog dijela, sve skupa je potrošeno 2,5 milijuna. Najviše sredstava je dao grad Umag. Lučica Zambratija kroz godinu do dvije postaće dio maratonske šetnice Umaga od Lovrečice do Kanegre. Ta lučica nije samo bitna za ove građane koji ovdje normalno imaju svoje vezove, koji se bave ribarstvom u svojim slobodnom vremenu. Ona je bitna za stvaranje jednog duha, jednog zajedništva i kao turistički mjesto je vrlo interesantno. Jedan od većih problema pri uređenju lučice bile su i velike razlike u plimi i oseki na ovom dijelu Jadrana, kao i brojni izvori pitke vode koji u lučicu unose mulj i pjesak. Uređenjem i stavljanjem u funkciju u Umagu se nadaju još većem broju kupača i ribara te bogatijem društveno-zabavnom životu mještana u ljetnim mjesecima.